Uvaženi gosti, sve vas srdačno pozdravljam i želim dobrodošlicu na našu izložbu likovnih i literarnih radova na temu Mir u svijetu. Kao predsjednica Đačkog parlamenta imam tu čast da vam predstavim članove našeg parlamenta koji su svojim radom i trudom doprinijeli današnjem događaju. Obzirom da je 10. decembar Svjetski dan pravde u svijetu, ovo je idealna prilika i da pošaljemo poruku mira ljudima širom svijeta. Zahvalila bih se direktoru škole Almiru Pljakiću na ukazanom povjerenju i pomoći, kao i nastavnicama Semini Muratović i Sanji Bulić. Također se u ime Đačkog parlamenta i naše škole zahvaljujem direktoru Centra za kulturu Sinanu Tiganu. A sada će vam se predstaviti direktor škole Almir Pljakić. A nakon toga zamolila bih naše đake da se predstave sa svojim radovima. Dragi gosti, uživajte! Prvo ću da pozdravim kolege koji su danas prisutni, onda roditelje koji su iskazali poštovanje prema svojoj djeci, odnosno prema učenicima i najzad prema školi, a posebno pozdrav ide za učenike naše škole. I ovom prilikom ću da pozdravim sve učenike naše škole. Također, nesebična podrška, kao i uvijek, imamo tu uzajamnu podršku Centra za kulturu, na čelu sa gospodinom Tiganjem i njegovim jednim timom, ekipom. Pozdrav za njih. Ovaj događaj, kako bi se čuo, a Boga bi vidio, zadužen je naš portal, odnosno Radio Petnica. Pozdrav također za Čavičajni radio. Ajde, neću vam ja puno dužiti, niti oduzimat vrijeme. Želim da kažem da je 10. decembar Međunarodni dan ljudskih prava. Mi smo svi ljudi, nebitno na uzrast, rasu, vjeru i pol. Želimo da pošaljemo jednu poruku iz male naše opštine Petnica, da pravda je pravda, ma kako je mi zvali, kako je mi bojili. Vi ste upravo obojili ove zidove Centra za kulturu, odnosno izložba koja je predviđena, a dominiraju ruke. Ruka je simbol prijateljstva, međutim, ruka je simbol konflikta. Znači, na vama je da li ćete da sretnete nekog ili da se sukobite. I samo da vam kažem da ruka pravde će uvijek ići svojim tokom. I kad osjetite nepravdu, znajte da ćete u životu, ako budete istrajni, imati pravdu, iako je ona relativna. Također ću da se zahvalim i svim kolegama koji nisu došli, neki nisu došli iz opravdanih razloga, a neke ćemo da kritikujemo kad se budemo vratili u školu, i to opravdano. Neću da dužim, otvaram izložbu vaših radova, najljepših radova, otvoreno, a kako kaza ste, imat ćete i recitatore povodom današnjeg dana. Srećno! Ja sam Mina Muratović, učenica 4. razreda i danas ću se predstaviti sa mojom pjesmom Mir u svijetu. Neka stanu ratovi, neka stanu svađe, radujmo se miru, tako je uvijek svađe. Deca su protiv rata, deca žele mir, usporite malo veliki, dajte djeci mir. Učenik 5. razreda i danas ću vam predstaviti pesmu Mir u svijetu. Zar je važno vojnik biti i ratovati, nedužne ljude ubijati, o, da je barem to lažno. Nekom je važno ratovati, nama je važno čovjek biti. Nekom je važno na sve rakete ispaliti,
srećno živjeti. Čemu borba, znate li vi? To je zločin, znajte svi. Oprosti svakom ko ti se zamjeri. Zbog ratova svaka zemlja ništa više kod sebe nema. Želimo da ratova više nema. Svi želimo da se uvijek veselimo. Ajmo sada svi u glas. Mir u svijetu je želja svih nas. Ja sam Neiva Latić, učenica 8. razreda osnovne škole Mahmud Tadović i predstavit ću se sa mojom pjesmom Rat. Suze će vas dječje stići jednog dana. Tuguju porodice čije ste ubili članove. Neka stane ovaj pakao života koji stvarate narodu nedužno. Majke pored svog djeteta za život se bore sa velikom mukom. Gladni i žedni ljudi za pomoć moli. Dijete za mirom i srećom žudi, dok ga na tijelu rane bole. Granate kuće razaraju, pucan se pušaka neprestano čuje. Porodice se razdvajaju i mole da se neko smiluje. Rat rješenje nikada biti neće. Na toj zemlji više ne cvjeta cvijeće. Raspada se dječja družina. Neka rat ne bude više naša sudbina. Ja sam Neira Ličina, učenica 7. razreda osnovne škole Mahmud Tadrović i predstavit ću se sa pjesmicom Mir i slobode. Mir u svijetu, to je naš san. Da svi ljudi žive u harmoniji kao jedan. Ruke za ruke, srce u srce. Zajedno gradimo svijet bez ratova i nesreće. Neka se oružje zamijeni cvijetom, neka se mržnja pretvori u ljubav. To je tajna svijeta divnog. Svaki korak ka miru je važan. Svi smo mi građani svijeta jednaki i dragocjeni. Bez obzira na razlike i stav. Neka se riječi ljubavi šire svuda. Neka se sukobi zamijene razumijevanjem i mirnom riječju. Izgradimo mostove umjesto zidova. Da svijet bude mjesto gdje se svi osjećaju sigurno i slobodno, bez obzira na boju kože i vjeru. Mir u svijetu, to je naša želja. Da svaki dan bude ispunjen ljubavlju i osmijehom, bez tuge i boli. Neka se širi mir kao vjetar, i neka svijet zasije u svjetlosti i ljubavi, bez obzira na sve prepreke i izazove što nam dolaze. Ja sam Melina Tiganj, učenica 8. razreda osnovne škole Mahmud Tadrović i predstavit ću vam se sa pjesmom Mir. Opet se tamo negdje vodi rat. Ljudi, zar nije dosta? Zar samo može da se voli rođeni brat? Ratujte, pa ne može sve jedna majka da rodi. Zar vam nije makar do djece stalo? Zar vas ne dotiču njihove suze ni malo? Zašto nevini ljudi plaćaju za grijehe, oni što su rođeni bez savjesti i srca? Neka se vrati mir i sloboda. Djeca žele sigurnost i blagostanje. Vjeru u bolje sutra i poštovanje. Ljudi, šta se to od svijeta radi? Svijete veliki, čuj nas male. Dosta je bilo zla. Vratite nam igre i šale. Ja sam Teja Mehović, učenica 8. razreda i predstavit ću se sa pjesmom Mir i tišina. U tami rata srca se bore, suze teku, boli nas obore. No, u tom ratu nade sja i ljudi sanjaju o miru svaki dan. U vremenu rata, kad topovi zvone, ljudi se bore, srce im tuguje i tone. I u njemu nada se budi, svi hrabro stoje, hrabrost im sudi. Vojske marširaju hrabro i ponosno, spremne za borbu,
za mir i slobodu. Ali iza svake uniforme, iza svakog stava, sakrivena je ljudska patnja, tuga prava. Na bojnom polju hrabro se stoji, za slobodu se bori, a za mir moli. Rat je strašan, to se zna, ali nadu nosimo u srcima, da će jednog dana biti mir i tišina. Ja sam Asija Muratović, učenica 7. razreda osnovne škole Mahmud Tatrović i predstavit ću se pesmom Mir u svijetu. Čuješ li svijete, samo mir želimo. A tako je tužno kad se bez razloga dijelimo. Želimo ljubav koja će svijetom vladati, a ne ratove u kojima će djeca i nedužni stradati. Hoću da vjerujem da se naš glas u svijetu čuje. I nećemo dozvoliti da nas mržnje truje. Čuješ li me svijete, budi bar jednom dijete. Hvala. Ja sam Majla Muratović, učenica 8. razreda i predstavit ću se sa pjesmom Mir u svijetu. U svijetu punom ljubavi i snažnih snaga, mir se širi poput sunčevi zraka. Srca se pune radosti, dok sve rijeke ljubavi prelijevaju. Na svakom koraku čuje se pjesma mira, dok se riječi ljubavi šire sa svih strana. Svi ljudi zajedno, bez obzira na boju, grle si šire osmijeh na svako lice svoje. Ratovi su prošlost, zaboravljeni snovi. Dok se svijetom širi harmonija i sloga, ljubav i razum nek uvijek pobjede i neka se mir u svijetu vječno drži bez sjene tuge. Zemlje da se spoje u zagrljaju mira, dok se dlanovi spajaju u znaku pomirenja. Mržnje neka se zamijeni ljubavlju i neka se svi okupe u svijetu bez straha. Čujmo tišinu, čujmo pjesmu. Svijet nek se širi harmonija i veselje, mir je naša snaga, naša najveća želja. Neka se mir u svijetu održi zauvijek i vječno traje. Ja sam Ervina Muratović, učenica sam 9. razreda i predstavit ću se sa pjesmom Mir u svijetu. Između ruševina od rata u očima nedužne djece vidim očar. I pišemo bolima na koje smo imuni postali. Ostajem nijema pred stvarnošću rata, iako želim da se čuje moj glas protiv sukoba, a ne da svakodnevno slušam plač majki koje svoju djecu zemljom pokrivaju. Želim da sva djeca svijeta žive u miru i da svi mi koračamo slobodno. Ono što ostaje, iskrene su dove. Izrečene u suzama, bez riječi, tiho i nijemo, u spomen na sve vas. Ja sam Ajša Latić, učenica 7. razreda, predstavit ću se sa pjesmom Oči djeteta Palestine. Oči djeteta Palestine, tako jake i hrabre, kroz suze i tugu snagu pokazuju svake. U svijetu punom sukoba i nesporazuma, tvoje nevino svijetli kao zvijezda na nebu. Tvoje oči sanjaju bolji svijet, gdje mir vlada, a ljubav je snažnija od svega. Dok se igraš među ruševinama i pepelom, tvoj osmeh ozvanja kao pjesma u srcima svima. Oči djeteta Palestine, neka se tvoj glas čuje glasno, da svijet zna istinu, da tvoja patnja ne bude zaboravljena. Neka se tvoje oči sjaje kao svetionik u mraku, neka se tvoj glas čuje kao molitva za mir i slobodu. Oči djeteta Palestine, neka tvoja snaga nikad ne izblijedi, jer tvoja hrabrost i upornost
su izvor nade i vjere. Tvoje oči su simbol otpora i borbe za pravdu. Neka tvoja se priča prenosi od srca do srca, bez prestanka. Oči djeteta Palestine, ti si svjetlo u tamnom svijetu. Neka tvoja ljubav i hrabrost nadmaše sve granice i predrasude. Zajedno ćemo se boriti za sutra svoje, gdje će svako dijete imati pravo na mirnu budućnost. Oči djeteta Palestine, tvoja snaga nas inspiriše. Neka tvoja priča bude vječna, kao simbol mira, nade i ljubavi. Hvala. Da vas još jednom sve pozdravim i da vam se zahvalim na ovolikom odazivu i na podršci koju ste nam svima dali. Naši đaci su kreativni, dobri učenici koji su pokazali zaista koliko znaju, koliko vrijede. Naša škola na čelu sa direktorom zaista jedan veliki tim koji svojim radom i trudom daje samo ovako dobre rezultate. Tema jeste malo bila ne baš pozitivna, ali mi smo na neki način pokušali da pošaljemo poruku svima u svijetu i da jednostavno kažemo da djeca su za mir i djeca nikako nisu za rat. Sve vas srdačno pozdravljam i još jednom se zahvaljujem. A sada možete pogledati radove naše djece i izraziti divljenje svakako. Hvala.